Obraćam se, dakle, svim Hrvatima i Hrvaticama da ovoga puta kad budu zaokruživali imena na listi koja će biti ispred njih, da pred očima imaju svoju državu. Da imaju svoju državu sa njenim punim sadržajem. Da se sjete toga da im je dragi Bog dao savjest, a nije u njih usadio donta. Dakle, imajte povjerenja u sebe, u svoju povijesnost, u svoj narod. Bog i Hrvati.